Dobro večer svima. Na večerašnjem programu to je predstavljanje knjige našeg sugrađana gospodina Darka Ropca Homeopatijom do zdravlja. Kratka bilješka o autoru, možda ćemo još krivo pročitati, ime ispravljajte. Znači, gospodin Darko Ropac, koji živi u Samoboru, rođen je u Varaždinu, a 47. godine. Nakon toga odlazi s obitelji u Bjelovar, gdje je završio osnovnu i srednju školu. U Zagrebu završava studij medicine, potom specijalizira epidemiologiju, magistrira, doktorira, te tijekom života stječe zvanje primarijusa, znanstvenog savjetnika i redovitog sveučilišnog profesora na Medicinskom fakultetu. Redoviti član Akademije medicinskih znanosti Hrvatske. Svoju prvu knjigu, Razotkrivanje mikroba dvaju svjetova, životna priča jednog epidemiologa, zapravo biografija, koja je pobudila veliko zanimanje čitalačke publike, objavio je 2007. godine. Knjiga je od strane književne kritike u časopisima Republika i Vijenac ocijenjena vrlo visokom ocjenom. Već nakon te knjige autor je uvršten u posebno izdanje Liječnici pisci u hrvatskoj književnosti od Dimitrija Demetara do danas, među 66 autora u izdanju Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti 2008. godine. Potom je 2010. godine objavio drugu knjigu pod naslovom Sjećanje na Bjelovar, priče iz djetinjstva. Treću knjigu pod naslovom Sjene prošlosti objavio je u izdanju Naklade Ljevak 2011. godine. Zbog svoje aktualne tematike iz Domovinskog rata, knjiga je pobudila veliko zanimanje čitalačke publike i šire društvene javnosti. U svibnju ove godine, znači 2013. objavio je novi roman pod naslovom Muke po Ivanu u vlastitoj nakladi. Roman govori o životu hrvatskog intelektualca koji je u vrijeme nadolaska fašizma uključio u borbu protiv tog zla. I kao na kraju, kako obično, revolucija guta svoju djecu, pa tako i glavni lik u ovom romanu. Aktivan je i kao nakladnik, pa je osim spomenutih knjiga uredio i objavio još 3 knjige, i to su Bjelovarski šetač kroz život i povijest, Dnevnički zapisi i Bjelovarski šetač čovjek duge prošlosti. Autor ovih 3 knjiga je njegov otac gospodin Ivan Ropac i koliko se sjećam iz nekakvih članaka u medijima, čak ga je primio i predsjednik Josipović kod ove zadnje knjige, jel da? Inače, Darko Ropac, naš gost, je dragovoljac Domovinskog rata, bio je načelnik saniteta zbornog područja za Slavoniju i Baranju 1991. i 1992. godine, a nakon toga zapovjednik glavnog sanitetskog stožera Republike Hrvatske. Za zaslugu u ratu dobio je nekoliko odličja i bio je i član brigadira Hrvatske vojske. Od 1996. do 2004. godine bio je ravnatelj Instituta pomorske medicine Hrvatske ratne mornarice u Splitu, a do umirovljenja profesor na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Splitu. Kao autor ili koautor objavio je 10 sveučilišnih i visokoškolskih udžbenika iz područja epidemiologije, javnog zdravstva, pomorske medicine i zdravstvenog zakonodavstva, a u domaćoj i stranoj literaturi preko 160 znanstvenih i stručnih radova. Autor je i većeg broja, preko 100 stručno popularnih članaka u različitim časopisama. Zadnjih nekoliko godina aktivni kolumnist u glasniku Samobor Sveta Nedjelja, gdje redovito piše i obrađuje vrlo aktualne teme. Napisao je tu vrlo popularnu knjigu Homeopatijom do zdravlja, ilustrirani priručnik za bolje snalaženje u homeopatskom liječenju u kući. Izdavač je Naklada Ljevak i predstavit ćemo ju večeras. Malo smo pogledali u našem fondu, knjiga je u ovih 2 godine koliko je zapravo ovdje, tako 30 puta imala obrte, kako mi kažemo, znači bila je posuđena, prošla je neka naša samoborska kućanstva, možda i šire, sigurno ima negdje ovih koji su pročitali, imat će sigurno i neka pitanja. A što se tiče te knjige, ona je bila mjesecima po prodaji na 3. mjestu u Hrvatskoj, prema izvješćima one vrlo popularne i značajne emisije Polovore kulture na hrvatskom programu, prvom programu Hrvatske televizije. O toj knjizi i o gospodinu Ropcu i njegovom radu govorit će nam između ostalog gospodin Ropac, te magistrica Ina Stašević, homeopatkinja, isto također naša sugrađanka i naša članica. Ovo sam sad brzo izvedlala da vama dajem više prostora da vi možete pričati. Zahvaljujem. Izvolite. Zahvaljujem, da, trebalo je život svesti na stranicu 2. Nadam se da vi koji ste došli da vas zanima homeopatija, inače ne biste bili ovdje. Pa onda nakon toga što ću ja izložiti ukratko što je to homeopatija, da vam to približim, i nakon što će magistra nešto reći kao recenzent knjige o samoj knjizi, hvala Bogu otvoreno je sve za pitanje i ja ću, ako znam, odgovoriti, a i magistra zna, pošto je ona praktičan homeopat bila godinama, možda ćemo znati i odgovoriti. No, prije svega, što je to homeopatija? To je
ja bih rekao, komplementarna grana medicine koja pristupa holistički čovjeku. Što to znači holistički? Mi u osnovi ne gledamo bolest, nego gledamo čitavog čovjeka. I onda naravno u tom čovjeku gledamo i određeno patološko stanje, dakle koje bismo nazvali bolešću. Kako bi to bilo holistički? Dakle, gledamo njega kao fizičku osobu, gledamo ga kao mentalnu i kao psihičku jedinku. Dakle, jedinstveno ga gledamo. Ja? Kako se liječi u homeopatiji? Sada u početku vrlo kratko, liječi se prirodnim lijekovima. Dakle, ne proizvedenim u laboratoriju, da kemikalija koju dobivate nije vidjela ni sunca ni mjeseca, nego je ona nastala u prirodi, ali se u uvjetima proizvodnje naravno poštuju svi kriteriji koji su predviđeni za proizvodnju lijekova. Nekoliko riječi o povijesti homeopatije. Ako bismo slijedili temeljni zakon homeopatije koji kaže slično se liječi sličnim, onda bismo zapravo mogli daleko u povijest otići. Čak evo vidite u 7. stoljeću prije Krista izvjesni Patarski kaže da ono što stvara rane ujedno ih i liječi, dakle slično sličnim, ili poznati liječnici, da tako kažemo, ili filozofi toga doba, kao što su Empedoklo, Platon, Aristotel ili otac medicine Hipokrat, su također imali tu ideju da bolest je produkt svoje sličnosti, a primjena te sličnosti liječi bolest. Jedan od najpoznatijih liječnika srednjega vijeka bio je švicarski liječnik Paracelsus, koji je napisao u svojim zapisima jednu rečenicu koja govori, dakle, u pravcu homeopatije, gdje kaže: nikada se bolest s temperaturom ne liječi hladnoćom, niti hladnoća s toplinom. Zapravo je sve uređeno da se liječi jednakim. Dakle, opet temeljni princip similia sibilibus curentur, ili slično se liječi sličnim. Ajurvedska medicina to opisuje, kineska medicina narodna to opisuje i naravno medicina u drevnim kulturama također ima određene elemente homeopatije. Ono da cvijet žute boje liječi žuticu, ili da što sada za Božić cvate božićni cvijet, pa je dovoljno lud da usred zime cvate pa liječi ludilo, to naravno homeopatije ne vrijedi, to nema veze sa stvarnim stanjem. Otac homeopatije je njemački liječnik Christian Samuel Hahnemann, koji je živio od polovice 18. do polovice 19. stoljeća, 90. godina je živio, i on je svoj prvi rad objavio potkraj 18. stoljeća, dakle 1796. svoj klasični rad u kojem po prvi puta spominje homeopatiju kao metodu liječenja. Što se zapravo dogodilo i kako je on došao na ideju homeopatskog liječenja? U to vrijeme malarija je harala posvuda, da ne kažem u našim krajevima je harala do polovice 20. stoljeća. Istra, Dalmacija, cijelo Primorje i Dalmacija. Tako cijeli Mediteran, gdje god je bilo komarca malaričara, tu je bilo malarije. U to vrijeme počela se malarija liječiti kininom. I kinin je i dan danas uspješan lijek, manje više uspješan lijek za liječenje malarije. Vjerojatno slučajno se kinin dao čovjeku koji nije imao malariju. I on je uočio da kod čovjeka koji nema malariju, kinin izaziva slične simptome malarije. Dakle, čovjek je dobio zimice, tresavice, kao što to dobiva bolesnik koji boli od malarije. I onda je promislio, ako to što kod zdravog ili koji nema malariju izaziva kliničke slike malarije, vjerojatno to onda malariju kod bolesnika može i liječiti. I tako je, dakle, stvorena temeljna ideja slično se liječi sličnim, ili latinski similia similibus curentur. Naravno, kada se upotrebljava neka supstanca u koncentriranom obliku, ona može biti toksična, otrovna, jer u homeopatiji se koriste brojne otrovne supstance. Da bi on izbjegao otrovnu komponentu, počeo razrjeđivati taj lijek. Međutim, sa razrjeđivanjem gubio se efekt djelovanja preparata. I odjedanputa kad je bilo razrjeđenje da više nije bilo aktivne supstance kao što je u konvencionalnoj medicini, nije bilo efekta. Vjerojatno slučajno je on kod razrjeđivanja protresao tu tekućinu, ne znajući, on je zapravo, to zove potenciranje ili energiziranje, on je energiju temeljne molekule prenosio na
otapalo i stvarao ogromnu energiju. Mi danas to znamo u znanosti, da tekućina, osobito voda, da ima pamćenje. I voda može, odnosno molekule vode, mogu poprimiti energiju supstance koja je njoj otopljena. Tako da supstance više uopće nema, a energija temeljne supstance je zadržana u otapalu. Tako se danas i proizvode homeopatski lijekovi. Prvu primjenu u liječenju nekih bolesti Hahnemann je primijenio kod liječenja pandemije kolere. Dakle, kolera se proširila po cijelom svijetu, ušla u Europu. Liječe je homeopatski i izvanredne rezultate je postigao, tako da je tada homeopatija bila totalnom procvatu u cijeloj Europi. Kako se dokazivalo djelovanje nekog lijeka? Prvo, to se testiralo na ljudima, na zdravim ljudima. Ljudi su vjerojatno za novac nekada ili već kako, za neku beneficiju, koristili čak i toksične komponente i zapisivali kako arsen djeluje. Glavobolja, opadanje kose, bol u očima, bol u mišićima, i to je pisao. I onda je naravno razređivao i promatrao kako to djeluje na zdrave osobe. Drugo je primjena homeopatskog pripravka u liječenju određenog bolesnika. I naravno podaci od tisuće i tisuće ljudi koji su liječeni sa homeopatskim lijekom kod neke bolesti se zapisuje i to je onda takozvano kliničko iskustvo. I naravno remedije ili lijekovi su korišteni po tom principu, temeljnom principu sličnosti. Homeopatija nesumnjivo spada u područje farmakološke terapije. Dakle, farmakološka terapija je svaka ona kod koje se primjenjuje lijek. Jer konvencionalna medicina u većem dijelu je, recimo interna medicina je farmakoterapija. Ovdje je napisano, dakle, farmakoterapija, klinička medicina, fitoterapija, homeopatija, a ne farmakološke, to su kirurgija, čista bez lijekova, operacije, pa fizikalna medicina, psihoterapija, akupunktura i tome slično. Ono što je bitno kod homeopatskog liječenja, to je individualni pristup u liječenju svakog bolesnika. Homeopat u holističkom pristupu ne promatra bolest kao bolest, nego promatra čovjeka. I s obzirom da vi možete imati dijete, primjerice, koje ima anginu, dakle upalu krajnika, ima tonzilitis akutni, a to dijete je po prirodi vrlo mirno, sramežljivo, stisnuto. Imate drugo dijete koje također istu dijagnozu ima, a to dijete je otvoreno, čak možda agresivno, hiperaktivno. Dakle, to dvoje djece sigurno nisu psihički, mentalno jednaka djeca, a imaju istu bolest. U homeopatiji se, dakle, neće dati isti lijek kao što bi ja kao konvencionalni doktor ili kao što sam nekada radio na početku svoje karijere, da sam propisivao lijekove temeljem dijagnoze. Propisao bi lijek. Bez obzira da li je ovaj mentalno agresivna osoba ili je introvertirana, dakle ekstrovertirana, to me nije zanimalo. U homeopatiji je to strašno važno, jer samo neki detalji u osobini ličnosti ili neki detalj u kliničkoj slici koji je vrlo rijedak može navesti terapeuta na određivanje prave terapije. Za razliku od konvencionalne medicine, homeopatska medicina liječi sa što manjim brojem lijekova. Bilo bi idealno kad bi mi bili tako sposobni da možemo naći samo jedan lijek s kojim ćemo liječiti čovjeka. To se zove unitas remedi ili jedan lijek. Znate i sami, svi smo mi pacijenti, svi imamo svoje doktore, svi imamo neke tegobe, idemo kod klasičnih doktora, konvencionalni, i onda ide. Kad krenete na specijalističke preglede, svaki će vam nadodati još 2-3 lijeka. Na kraju, nakon mjesec dana, vi ćete imati jedno 6 do 8 lijekova, za koje ni dragi Bog ne zna što se događa u jetri ili u metaboličkim procesima, jer ne možemo to pratiti naprosto. Istraženo je djelovanje jednog lijeka, ali interakcija između lijekova, to se onda vidi, kaže, umro je. Pa kako umro? Kaže, žena uzimala kontracepciju 20 godina, umrla. Ili, neki lijek, umro čovjek. Od aspirina se danas umire. Od običnog aspirina, od andola se umire. To je poznato. Mi kažemo za ovu konvencionalnu i klasičnu medicinu alopatska medicina, što dolazi od grčke riječi alon ili drugačiji patos ili patnja, bolest, tegoba, jer mi zapravo liječeći u konvencionalnoj medicini sa lijekom izazivamo neku drugu tegobu. U homeopatiji to dolazi opet od grčke riječi homoion ili slično i patos. Mi dakle nastojimo sa lijekom izazvati sličnu tegobu kod čovjeka kakvu on već ima.
konvencionalna medicina, koliko god se moji kolege kunu, ne, to je nama strano, mi samo klasično liječimo, nije točno. U najmanje dve situacije mi u konvencionalnoj medicini se primjenjujemo temeljni princip homeopatske sličnosti liječi sličnim. Primjer je cjepivo. Mi sa cijepljenjem nastojimo izazvati malu bolest ili uopće ne bolest, ali imunološki odgovor. Pa to mi radimo u homeopatiji. I druga stvar, kad kod desenzibilizacije ili hiposenzibilizacije dobivate sve veću i veću koncentraciju nekog alergena, pa zapravo temeljni princip je i homeopatski. Mi dajemo alergen na koji je čovjek alergičan, da bi ga desenzibilizirali. Pa što je to drugo nego slično se liječi sličnim. Ono što mi promatramo, a to mislim je konvencionalno, a to su simptomi i znakovi bolesti. Kod nas je važnije kvalitativno odstupanje od uobičajenog kod čovjeka nego kvantitativno. Dakle, nas će manje zanimati da li je željezo iznad ili ispod nekih normalnih vrijednosti. Ako to gledamo, nas će zanimati dakle kvalitativno, jer pa to je poznat primjer recimo ovih masnoća u krvi. Vi znate da prije 20-30 godina su masnoće bile, ne znam, recimo 7, vrijednosti 7 ili tada 120, nije važno. Danas zbog interesa farmaceutske industrije sve su niže vrijednosti jer želi uvrstiti učiniti svojim žrtvama, ma ne samo bolesne, nego i zdrave, imenujući ih osobama pod posebnim rizikom. I što je mlađi i što je zdraviji ušao u taj ciklus, taj će to duže i on ne gleda Darka Robca, nego gleda 100 eura mjesečno. Puta mjeseci, puta godina života. Moj otac ima 99 godina i još će živjeti sigurno par godina, a mama je greškom doktora umrla u 92. Dakle, pretpostavlja se da će ja barem još 30 godina i sad on gleda 1200 eura puta 30 godina, 40.000 eura samo na meni. A takvi su milioni. Dakle, te kvantitativne granice su dogovorene granice i one se mijenjaju. Naši akademici, ne naši, nego svjetski, poznati stručnjaci kao prikazuju rezultate istraživanja, a oni su zapravo sufinancirani od farmaceutske industrije. I to je amoralno, jer imenom onda natjera da se određeni kriteriji kvantitativni odrede, a zapravo je sve lažno. Svaki ima svoju vrijednost. Naravno, masa. Kaže se da danas je, 30% Hrvata da je ugroženo zbog masnoća u krvi. Ma koja je to populacija? Pa mi danas ne bi opstali. Danas više ne bi bilo da je to tako. Sve u prirodi složeno po Gaussovoj krivulji. Vrlo malo je, onih 2,5% sa svake strane su ekstremi, u minimumu i maksimumu. A sve drugo je u Gaussovoj krivulji normala sa odstupanjima od, 1-2 standardne devijacije. Dakle, u homeopatiji postoji oko 2000 različitih preparata, lijekova ili remedija, kako god hoćete, i oni su skupljeni u jednu knjigu koja se zove Materia Medica. Otkud potiču naši lijekovi? Dakle, potiču od biljaka, životinja, minerala, dakle anorganskih tvari, organskih tvari i nozoda. Nozodi to su vam dobiveno je od patološkog materijala. Recimo, netko ima tumor, karcinom. Mi danas dajemo lijekove u potpornoj terapiji kod karcinoma, jer homeopatija ne može liječiti karcinome, ali u potpornoj terapiji stimulirajući imunitet čovjeka dajemo preparate koji su napravljeni od 30 vrsta karcinoma. Dakle, od karcinomskih stanica. Stimulirajući organizam da stvori antitijela protiv tih karcinomskih stanica. Dakle, to mi moramo uzeti od nekoga. Dakle, uzme se od čovjeka koji ima karcinom želuca, žena koja ima karcinom dojke, karcinom grlića maternice, karcinom jajnika i tako dalje. I onda se od toga napravi, to su ti nozodi. Razni dijelovi biljaka se mogu uzeti, životinja, cijele biljke, cijele životinje. Ma davno već poznata španjolska buba koja se je davala kao afrodizijak prije 200-300 godina. Mi to danas dajemo kao lijek kod cistitisa. Naravno, tu dolaze poznate biljke kao što je ciklama, tratinčica, ali dolaze i medicinski kao što je arnika ili planinka, brđanka ili kamilica, dakle poznati lijekovi u konvencionalnoj medicini ili čak otrovne biljke kao što je beladona. Onda dolaze spužve, sepija, recimo kod žena koje su
počeli u menopauzu ulaziti ili pred menopauzom, da je se preparat napravljen od morske spužve, jel? Ili sepije. Od zmijskih otrova se pripravci prave i tako dalje. Dobro, temeljni princip proizvodnje je razrjeđivanje, jel? I protresanje. Razrjeđivanje i protresanje. I tako se dobivaju određena razrjeđenja. Ako vam na onoj kutijici piše da je to recimo 7D, 7D ili 7X, to znači da je 1:10 razrjeđenja je 1X, to je od X od 10 rimskog broja, ili D od decimalno. Jel? Znači ako imate 10 ili 7D oznaku, to je 7 puta razređeno u omjeru 1:10, pa onda od toga 1 pa opet 1:10 i tako 7 puta. Ako je oznaka C, onda vam je to taj centezimalni, znači 1:100. Često su na tržištu 30C, to je znači 30 puta 1:100 razređeno. Zna se da iz ove kemije, da razređenje od 10 na -22, da ispod tog razređenja više nema ni jedne molekule aktivne supstance u otapolu. To je Avogadro pronašao, pa se po autoru zove Avogadro broj 10 na -22. Postoje neke supstance koje mogu narušiti ili oslabiti djelovanje homeopatskog lijeka. To su uglavnom jaka crna kava s kofeinom, razne paste za zube koje imaju u sebi mentola, mentol, biljni jaki čajevi, jaki parfemi, jaki začini. I onda mi pacijentima koji uzimaju homeopatski lijek kažemo nemojte to, izbjegavajte ako možete, ili u najmanju ruku nemojte neposredno nakon objeda takoga uzimati homeopatski pripravak, da ne bismo efekt toga lijeka umanjili. Dobro. Koji je odnos homeopatskih ili klasičnih lijekova? Zapravo, s obzirom da homeopatski lijek djeluje na energetskom nivou, a konvencionalni lijek djeluje na kemijskom, biokemijskom, metaboličkom nivou, onda oni ni u kakvoj međusobnoj koliziji nisu. Dakle, oni mogu egzistirati istovremeno, djelovati nesmetano, tako da pacijent se ne mora ni jednog lijeka kojeg uzima odricati ako uzima i istovremeno i homeopatski pripravak zbog neke druge tegobe. Postoje neki lijekovi konvencionalni koji mogu umanjiti ili čak potpuno potjerati efekt djelovanja homeopatskog lijeka. To je poznato u medicini da su to snažni analgetici jer oni mijenjaju kliničku sliku. Mi više ne možemo odrediti kakva je klinička slika ako on više nema tegobe jer uzima snažne analgetike. I antibiotici, zatim hormoni i to visoke doze kortikosteroida, recimo kod reumatoidnih artritisa, 32, 36, 40 ili 60 miligrama na dan kortikosteroida ili primjerice psihoaktivne supstance kod teških psihijatrijskih bolesti i imunomodulatori, imunostimulatori koji se u zadnje vrijeme jako često daju, recimo baš kod reumatoidnog artritisa ili kod tumora nekih. Sada razlike između homeopatskog lijeka i klasičnog lijeka je, vidite, interakcije kod homeopatskoga nema, kod klasičnog ima. Nuspojava kod homeopatskog nema, kod klasičnog ima. Kontraindikacija nema, kod ovih ima. Štetnog djelovanja kod homeopatskog nema, kod ovih ima. Polipragmazije kod ovih nema jer se daje 1-2 lijeka, kod ovih ima. Dolaze pacijenti koji imaju po 12 lijekova. Možete se misliti što je to onda u organizmu. Dakle, postoje velike razlike. Baš zbog ovih karakteristika homeopatskog lijeka jako često se homeopatija primjenjuje u zapadnoj Europi. Vrlo često. Evo ovako, to su vama poznati iz ljekarne homeopatski pripravci koji su kombinirani. Znači u jednom se nalazi nekoliko različitih vrsta homeopatskog lijeka i onda su oni se pokazali u toj kombinaciji kao najzgodniji za primjenu kod, kod ekcema, kod nespavanja, sinuzitisa ili kod gripe, odličan ovaj flu relief, izvanredan kod smetnji kad čovjek oboli od gripe. Zapravo u jednom danu čovjeka oslobađa od onih tegoba koje ima. Ili ovo su kanadski proizvodi, dakle homeopatski lijekovi iz Kanade, ili iz Njemačke. U Europi je najveći proizvođač je ova homeopatska udruga u Njemačkoj koja ima svoje tvornice u Karlsruhe i proizvodi
ove preparate. Kako je sa homeopatijom u svijetu? Prvo kod nas, ona nije metoda u zvaničnoj medicini, nije priznata, premda u naš zakonodavac prizna zvanje homeopat. Dakle, to zvanje zvanično postoji. Vi si možete reći, ja sam homeopat. Dakle, postoji šifra homeopatije u popisu zvanja u Hrvatskoj. Dakle, homeopatija je legalna, ali nije u sustavu zdravstvenog osiguranja. To znači, vi ne možete doći sa zdravstvenom iskaznicom i reći, molim vas, pomozite, pregledajte me, a da vas to ništa ne košta. U Njemačkoj, Irskoj i Belgiji je nevjerojatno česta, primjerice ja sam u Njemačkoj bio, tamo 20% doktora, znači svaki 5. doktor primarne zdravstvene zaštite istovremeno primjenjuje konvencionalnu medicinu i homeopatsku. S tim da forsira prije svega primjenu homeopatske medicine, prije svega kod djece ili kod onih pacijenata koji puno lijekova uzimaju, a tek ako ne uspije ili pacijent ne želi, onda mu daje konvencionalnu medicinu. S druge strane, ova je 10 ili 100 puta jeftinije terapija nego li konvencionalna. Zato farmaceutska industrija nije previše zainteresirana za homeopatiju jer nema dobiti. I s druge strane, mi u homeopatiji tvrdimo da idemo prema izlječenju, a njima nije u interesu izlječenje. Kome je u interesu izlječenje? Pa recite, tko je ozdrio od bilo koje kronične bolesti? Ko je taj? Od koje god? Ne postoji. Mi danas uz strašno razvijenu medicinu, dijagnostiku, terapiju i farmaceutsku industriju, mi nažalost imamo sve veći broj kroničnih bolesti u sve mlađim dobnim skupinama. Pa to nema logike. Znači to nešto ne štima. Jel? A mi u homeopatiji idemo recimo prema izlječenju i tvrdimo, ok, sad smo izliječili, ne date više migrene, nakon godinu dana terapije ne trebate ništa uzimati. Pa to farmaceutskoj industriji ne odgovara. U Velikoj Britaniji, tamo je kraljevska kuća je apsolutno za homeopatiju. Oni imaju čitave bolnice gdje se isključivo homeopatski liječe, osobito dječje bolnice, dječje klinike. U Francuskoj čak polovica doktora istovremeno daje i jednu i drugu medicinu. U Brazilu, Meksiku, u Pakistanu nevjerojatno je učestala. Naravno da oni onda i fakultete imaju. Vi možete završiti nakon srednje škole 4-godišnji ili 5-godišnji studij u Velikoj Britaniji i biti diplomirani doktor homeopatske medicine. Tako se zovu. To im je zvanična titula, doktor homeopatske medicine. Koje su indikacije za liječenje u homeopatiji? Mislim, praktički sve dolazi u obzir, sve možete liječiti. Međutim, nikada ne možete reći, karcinom, mi ćemo ga izliječiti. To ne možete sigurno reći. Jel? Jer i tamo gdje i konvencionalna medicina kaže da treba operirati i homeopatska isto to kaže. Ono što se mora operirati, mora se operirati. Bez toga nema ništa. Sada se sve više i u homeopatskoj medicini testira efikasnost djelovanja lijeka takozvanim dvostrukim kliničkim slijepim pokusom. Jel? Kao što se i testiraju lijekovi u konvencionalnoj medicini. Ima nekih indikacija gdje ne smije se ići s homeopatijom, gdje je životna ugroza. Čovjek se guši, ima kvinkov edem nakon uboda pčele, pa nećete sad homeopatski ići koja djeluje nakon 3 dana ili 5 dana. Pa morate dati mu nešto što rješava čovjeku život, spašava u 3 minute. Dakle, postoje ograničenja, naravno i u homeopatiji, gdje su nekrotski procesi, treba operirati. Zatim gdje kirurgija treba odraditi svoje također, ili gdje bolesnik ne reagira, gdje je areaktor, također onda nema smisla davati. Dobro, ovo sad više nije bitno. Ovdje sam kratko napisao što sve dolazi u obzir po nekim sustavima za terapiju. Dolaze naravno anksiozno, psihičke napetosti, stresne situacije. Mi čak kažemo da imamo lijekove za menadžere, da kada je prisutan svakodnevno sastancima da nije izložen stresnim situacijama, da se ne jave bolesti kao posljedica stresa, kao što su hipertenzija, migrene, kao što su ulkus želuca, duodenuma, gastritis kronični ili ulcerozni kolitis, koji su direktno zapravo psihosomatske bolesti. Bolesti dišnog sustava, probavnog sustava, pa krvožilnog, recimo hemoroidi se izvanredno tretiraju, urogenitalnog sustava. Kod trudnica, recimo na klinici za porode u Beču se porodi vode sa homeopatskim pripravcima, a ne sa drugima, ne sa lijekovima konvencionalnim, nego sa homeopatskim pripravcima. Zatim kod žena u menopauzi koštano-mišićne, gdje u dobi za 65 godina 80% ljudi ima neke koštano-mišićne tegobe. Problemi s kožom, recimo ekcemi ili psorijaza se dosta dobro tretira sa homeopatijom, svakako bolje nego konvencionalna.
I kad su ljudi pod citostaticima ili radioterapijom, također homeopatska dobro djeluje. I sad što su rekli pojedini ljudi o homeopatiji, pa ću ja pročitati. Dakle, homeopatija liječi veći postotak slučajeva nego i jedna druga metoda liječenja i bez sumnje je najsigurnija, najekonomičnija i najpotpunija medicinska znanost, rekao je Mahatma Gandhi. Onda sada više nego ikada vjerujem u predivnu Hahnemanovu teoriju jer sam iskusio djelotvornost malih doza, rekao je Goethe. Homeopatija je jedna od rijetkih pristupa liječenju koji ne donosi nikakvu štetu, samo korist, rekao je Hudin Menjuhin. Pojava homeopatije natjerala liječnike staroga kova da preispitaju racionalnu prirodu svoga poziva i nešto nauče iz toga. Možete biti iskreno zahvalni što je homeopatija preživjela pokušaje konvencionalnih liječnika da je unište, rekao je Mark Twain. I zadnje, već sam dugo poklonik znanosti homeopatije. Ona nije samo skup lijekova, nego prava znanost sa racionalnom filozofijom kao osnovom, rekao je Tagore, bengalski Nobelovac. Sve to i višegodišnje iskustvo u liječenju pacijenata, konkretno u ordinaciji, dakle radi se o tisućama pacijenata, zapravo me potaknula da napišem knjigu koja bi bila prikladna ne za ljude koji se bave homeopatijom, nego za ljude koji žele nešto saznati više o homeopatiji ili žele sami nešto od homeopatskih pripravaka koristiti, premda ozbiljnija terapija nikada nije dobro da čovjek sam se liječi, nego za ozbiljniju terapiju treba ipak se konzultirati s nekim ko se bavi. Kao što vi danas možete kupiti bilo koji, tako reći, lijek za srce u ljekarni, ali nećete sami liječiti srce, nego ćete otići kod kardiologa da vam on kaže što bi bilo za vas najbolje. Dakle, to me ponukalo, a naravno iz iskustva, jer sam 10-ak udžbenika sveučilišnog za studente napisao, onda me to ponukalo da to svoje iskustvo i ovo znanje, kliničko i teoretsko znanje s područja homeopatije objedinim u jednu knjigu koja ima, 200-tinjak stranica, koju je objavila naklada Ljevak i koja se nalazi i kod nas na tržištu. Cijena je inače 250 kuna, koji je zainteresiran za 200 kuna kao promotivnu cijenu danas može nabaviti. Ja sam imao toliko. Ja bih sad zamolio gospođu magistru koja se aktivno 7-8 godina bavi homeopatijom, više bavila nego bavi jer danas je sveučilišni nastavnik pa ide u pravcu ovih akademskih ili nastavnih zvanja i titula, pa je manje više sad napustila homeopatiju jer ne može i biti na fakultetu i baviti se homeopatijom, ali je recenzent moje knjige. Ja bih lijepo zamolio gospođu magistru da kaže nekoliko riječi. A poslije toga stojimo na raspolaganju da nas pitate ako vas nešto zanima. Hvala. Na mikrofon ili bez mikrofona? Na mikrofon. Na mikrofon, jel? Okay. To stoji. Aha, stoji sve, jel? Evo, dobra večer svima. Kada sam se prihvatila uloge recenzentice ove knjige, znala sam da je njen autor profesor, doktor medicinskih znanosti, primarius, gospodin Darko Ropac, naš uvaženi sveučilišni profesor preventivne medicine. Stoga zapravo nisam niti sumnjala u to kako će kvalitetno biti napisan ovaj tekst koji se odnosi na medicinski dio. Već iz same strukture ove knjige vidljivo je da je tekst pisao iskusan autor i odličan poznavatelj medicine, stoga sam ja osobitu pozornost posvetila onom dijelu u kojem se govori o primjeni homeopatskih remedija kod pojedinih bolesti, odnosno stanja. A sada nekoliko riječi o strukturi same knjige. Dakle, u uvodnom dijelu autor detaljno obrađuje teoriju i zakonitosti u homeopatiji. Prije svega objašnjava što je to homeopatija, potom govori o mjestu homeopatske medicine u nas i u svijetu kako bi čitateljima pojasnio da smo i u ovom području zapravo iza zapadne Europe. Opisuje razliku između klasične i homeopatske medicine te pojašnjava temeljne principe u homeopatskom načinu liječenja ističući svakako njezine prednosti. Poseban dio uvoda posvećen je homeopatskim lijekovima, izvorima supstanci i načinu proizvodnje.
Radi onih koji su nepovjerljivi prema ovoj metodi liječenja, a uglavnom se radi o autorovim kolegama stručnjacima u klasičnoj medicini, priredio je i tekst u kojem opisuje znanstvene osnove homeopatskog liječenja. U ovoj knjizi iznosi sustavno i argumentirano činjenice koje bi trebale biti dostatne da se u Hrvatskoj prihvati homeopatsko liječenje kao uobičajena metoda liječenja, kao što je to primjerice u Velikoj Britaniji ili u Njemačkoj. Nakon uvoda slijede poglavlja u kojima autor obrađuje pojedine bolesti ili stanja po organskim sustavima. Kod krvožilnog sustava obrađeno je 13 takvih bolesti i to od ateroskleroze preko arterijske hipertenzije, koronarne bolesti, aritmija, palpitacije pa sve do proširenih vena i tromboze. Potom slijedi poglavlje o spolnosti i plodnosti u kojem je obrađeno čak 18 bolesti ili stanja kod žena i muškaraca. U tom dijelu opisuje probleme povezane sa menstrualnim ciklusom, a slijede spolno prenosive bolesti, cistični jajnici, miomi, tretman neplodnosti i impotencije, pa sve do problema povezanih sa prostatom. Značajno poglavlje u ovoj knjizi je i poglavlje o alergijama. Naravno, zbog velike učestalosti tegoba među djecom i mladima obrađene su također i bolesti od neurodermitisa i urtikarije do alergije na hranu, peludne hunjevice i astme. Kod dišnog sustava autor navodi liječenje upalnih stanja, ali i teške bolesti poznate kao kronična opstruktivna plućna bolest. Ovdje u knjizi također je spomenuto i liječenje štucanja koje se prije može nazvati stanjem negoli doista bolešću. Sa čak 15 bolesti obrađeni su problemi probavnog sustava, od ranica u ustima preko gastritisa i čira na želucu i dvanaestercu, nadutosti, ciroze, Kronove bolesti pa sve do opstipacije i hemeroida. Kod mokraćnog sustava autor se ograničio na upalna stanja, kamence i inkontinenciju. Također značajno je poglavlje u ovoj knjizi i ono koje opisuje bolesti sustava za kretanje, osobito kada znamo da je naša populacija sve starija i da su kronične tegobe u ovom sustavu sve učestalije. Obradio je osteoartritis, reumatoidni artritis, giht, bol u leđima, pa sve do diskopatije, osteoporoze te grčeva u mišićima, teniskog lakta i povreda. U poglavlju o kosi, koži i noktima navedeno je liječenje akni, psorijaze, gljivičnih bolesti, ćelavosti, poremećaja u znojenju te opeklina. Kod bolesti oka autor je obradio konjuktivitis, ječmenac, ali i tikove kod kojih klasična medicina nema uzročnog lijeka, a homeopatska medicina postiže dobre rezultate. U poglavlju o bolestima usta, uha, grla i nosa navedeno je liječenje bolesti poput upale srednjeg uha, upale krajnika i sinusa, ali i stanja poput hrkanja. Kod bolesti mozga i živčanog sustava detaljno je opisano liječenje migrene i glavobolje, ali i vrtoglavice, neuralgije živaca glave te bolesti koje su sve češće zastupljene u našoj populaciji, poput multiple skleroze, Alzheimerove i Parkinsonove bolesti. U 12. poglavlju ove knjige obrađeno je i područje liječenja duševnih poremećaja, poput anksioznosti i panike, PTSP-a, nesanice, depresije i poremećaja prehrane. Također, zanimljivo poglavlje je i poglavlje o infekcijama, gdje je obrađeno liječenje različitih virusnih bolesti, ali i podizanje imuniteta. Slijede dječje bolesti ili stanja koje se javljaju kod djece poput poteškoća kod nicanja zuba, grčeva u trbuhu, noćnog mokrenja, ali i sve učestalije hiperaktivnosti. Nadalje, u 15. poglavlju ove knjige obrađeni su hormonalni poremećaji među kojima je menopauza kroz koju prolazi svaka žena u svojim zrelim godinama, potom poremećaj rada štitne žlijezde kao i šećerna bolest. U posebnom dodatku na kraju knjige dati su brojni korisni savjeti o homeopatiji na godišnjem odmoru, o homeopatiji i sportu,
homeopatiji i porođaju, ali i pomoći koju mogu dobiti pacijenti koji se liječe kemoterapijom ili radioterapijom. Također su prikazani i kombinirani homeopatski pripravci koji se mogu nabaviti u našim ljekarnama kao i prijedlog kućne homeopatske ljekarne. Na kraju knjige sačinjena je tablica u kojoj su navedeni svi spomenuti homeopatski lijekovi u knjizi, a njih je preko 160 kao i njihova indikaciona područja. Radi se o manje od 10% ukupnih lijekova koji se koriste u homeopatiji, a to je razlog da se u određenim situacijama ipak potraži mišljenje stručnjaka, osobito onda kada je zdravstveno stanje ozbiljno narušeno. Evo, željela bi istaknuti osobitost ove knjige, a ona se sastoji u izvanrednim ilustracijama koje bogato ukrašavaju svaku stranicu knjige. Više stotina slika povezano je sa tekstom i dobro ga ilustrira. Ono što će čitateljima omogućiti lakše snalaženje u tekstu su brojne natuknice koje se nalaze sa strane uz tekst i upućuju čitatelja na sadržaj. Na ovaj način autor je naglasio neke ključne činjenice i sadržaja na svakoj stranici. I na kraju bi istaknula da je ovaj ilustrirani priručnik napisan kao najbolji priručnik tipa doktora u kući, jer je autor uz svako stanje ili bolest, a njih je 132, vrlo jednostavno, a stručno i znanstveno utemeljeno opisao o čemu se radi kod pojedine bolesti. Što znači da je dat kratak opis onoga što se kod te bolesti poduzima u klasičnoj medicini, a zatim je detaljno obradio najčešće homeopatske remedije ili lijekove koji se mogu koristiti kod liječenja. Uz svaki spomenuti lijek naveo je u kraćim crtama koje su osobine toga lijeka, odnosno kod kojih osobina bolesnika dolazi u obzir primjena pojedinoga od njih. Ilustrirani priručnik Homeopatijom do zdravlja profesora doktora Darka Robca zadovoljiti će i najzahtjevnijeg čitatelja, a svima koji će se udubiti u proučavanje svojih tegoba omogućiti odabir najboljeg homeopatskog pripravka. I ovdje je svakako do izražaja došla sposobnost autora da vrlo komplicirane činjenice prikaže na jedan vrlo jednostavan i posve razumljiv način. Ono što je važno također naglasiti je da na našem tržištu slične knjige za sada nema i mogu ju preporučiti svim zainteresiranim čitateljima. Ovaj priručnik će dobro doći u svakodnevnom životu i to od rođenja pa sve do duboke starosti i zato evo i ovom prigodom želim čestitati našem profesoru doktoru Darku Robcu na izvrsnosti u objavljivanju ove vrlo korisne knjige. Hvala. Zahvaljujem. Zahvaljujem, a sada primjećujem da su domaćini naši bili vrlo ljubazni i neke od mojih knjiga ovdje složili. Pa evo primjerice od ove prve, koja je vrlo ozbiljna i vjerojatno najbolja knjiga iz epidemiologije, ne zato što sam ja napisao, nego zato što sam okupio najbolje stručnjake ovdje, njih nekih 30-ak mojih suradnika. To je recimo sveučilišni udžbenik na svim našim medicinskim fakultetima i čitavog govornog područja, dakle podrazumijeva i Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i niže. Ovo je ta moja prva knjiga, recimo možda autobiografskog karaktera, životna priča jednog epidemiologa, gdje govorim i o Domovinskom ratu i o pljački i borbi mojih kolega za položaje iza Domovinskog rata. Onda dolaze među osne sjene prošlosti, to je bila promovirano prije 2 godine na 18.11. u Vukovaru, jer se zadnji dio romana odnosi na stradanje tog grada i mojih junaka unutar toga grada. I ovo zadnje, ovo je medicinska naklada, naravno sve medicinska naklada, ovo je naklada Ljevak i ovo je ova zadnja od Svibnja muke po Ivanu. Riječ je o hrvatskom intelektualcu prije Drugog svjetskog rata pa sve do početka od socijalističkog, tadašnjeg ili komunističkog razvoja. Ima još jedna koju mislim možda i nemaju, ako nema ja ću to i pokloniti, a to je
priče, sjećanja na Bjelovar, priče iz djetinjstva. Jer sam ja svoje djetinjstvo proveo, a ima i ta, pa onda prostaje, dakle ima i ta, jer sam svoje djetinjstvo proveo u Bjelovaru. No, ovdje je neki mali pregled, ovo je samo medicinskih, ali ovo bi bile neke moje, i ovo je, koja je, eto recimo da tako kažemo, jedan drugi oblik medicinskog pristupa. Evo, ako vas nešto zanima, slobodno pitajte. Izvolite. Homeopatiju, znači prakticiram i ravnateljica čime se bavim. Htjela sam zapravo komentirati da u Njemačkoj zapravo liječnici su toliko prihvatili tu homeopatiju u svojoj praksi zato što sam čula da oni u sklopu studija imaju na katedri, znači uče o tome, što je velika prednost. Ja sam recimo majka dvoje vrtićke djece, znači to su pedijatrijske ambulante, gdje zapravo pedijatri nisu poznati u homeopatiju, nažalost. Jer bi bilo super kada bi oni u sklopu fakulteta slušali nešto o tome, pa ne bi onda od toga onako zazirali, on bi rekli da, ok, vi to probajte, ali ja bi rađe da vi njemu date antibiotik zato što tralala. Jer je to naravno njihova praksa i vjerojatno tako i moraju. Vaše pitanje glasi zašto u Hrvatskoj na fakultetu se to napuža? I zašto da sam toliko godina i niza godina homeopatija prisutna u Hrvatskoj, ako sam shvatila, a nije naša taj... Pa već sigurno je 40-50 godina prisutno, prvi koji su se počeli time baviti. No, sad ću vam ja ispričati malu pričicu. Dakle, bilo bi krajnje nekorektno od mene kao sveučilišnog profesora da nisam to ponudio kao predmet na medicinskom fakultetu. S obzirom da uz zvanične predmete koji idu, postoje i izborni predmeti. Ja sam nekih 10 godina nudio iz područja epidemiologije, gdje mislim da znam puno, nudio sam vrlo zanimljive izborne predmete, kao recimo prirodna žarišta. To su vam ono što se krpeljima i komarcima prenose Lyme borelioza, krpeljna upala mozga, mišja groznica. Dakle, vrlo zanimljivo. Nikada studenti to nisu odabrali. Nikada. U 10 godina. I prve godine ja ponudim studentima temelje homeopatije, 30 sati, svi izborni predmeti traju 30 sati. I studenti od šuba prihvate, mora biti određen broj studenta da predmet ide jer to košta, prihvate homeopatiju. I meni jave iz uprave fakulteta da nek odredim termin kada bi ja držao tu nastavu. Kako izborni predmeti idu početkom 7. mjeseca, prvi 15 dana u 7. mjesecu da se ne petljamo sa regularnim predmetima, ja sam negdje u 2. mjesecu rekao, bit će to kad svi idu u 7. mjesecu. Da bi na prvom sastanku katedre došao dekan, moj kolega sa godine, i rekao ovako: poručite mom prijatelju, profesoru Ropcu, da se o homeopatiji na ovom fakultetu neće govoriti, svejedno i nije me briga što se na medicinskom fakultetu u Heidelbergu o tome drže predavanja, ovdje se neće držati. Amen. Šta ćete vi sad na to reći? I htio izazvati polemiku kroz novine sa mnom o tome, međutim, ako on ne shvaća, najgori su vam, najteže vam doktori to prihvaćaju. Puno jednostavnije medicinske sestre prihvaćaju. Puno jednostavnije. One su otvoreni. Doktori su kao oni blinkirani konji, znate što imaju ono sa strane, i mi ništa ne vidimo, čak možda malo preusko, jer mi danas više, niko ne gleda čovjeka. Mi gledamo bolest, čak se ne gleda ni bolest. Gleda se patološki supstrat. Ne gleda se ni to, gleda se stanica, ne gleda se ni to, nek se gleda molekula. Idemo sve dublje i izgubili smo čovjeka. I postoji onaj vic poznati gdje žena dolazi, već ne znam po koji puta, gastroenterologu na pregled i on sad radi kolonoskopiju, treba gurnuti u rit cijev i pogledati taj patološki nalaz, ona dođe, ona je alavaš položaj, stane se za pregled, on gurne cijev, kad vidi nas, to ste vi, gospođo Petrović, on je uopće ne pozna po faci, on je zna po patološkom nalazu u dupetu. Eto, to su naši, to smo mi. Ja bi komentirala ovako kao laik da je to zapravo problem tog sustava obrazovanja školama koje se ne mijenja, odnosno ne prati recimo zapadni svijet koji je to regularno. Predlagao sam kolegici svojoj koja vodi poslijediplomski studij za specijaliste obiteljske medicine. Rekao sam, pa ne mora se nitko baviti time, ali moraju to znati. Mi smo ušli u Europu. Sad će ovi mladi doktori koji će završiti, neće kod nas dobiti posao, otići će van. Upravo je magistar neki dan
govorila o tome na znanstvenom skupu HAZU. Pa ima, mislim da ima na Info Bjelovar od 14. upravo o problemu odlazaka ljudi van iz Hrvatske stručnjaka i o problemu strukture zdravstvenih radnika u Hrvatskoj, koja je daleko ispod nama, sad fali 4000 liječnika, 8000 sestara, što god da pričaju ovi koji novce daju iz ministarstva. Dakle, otići će i doći u Europu. I jedan to je neka homeopatija, pa šta je to? Pa kako to nama niko nije ništa rekao o tome? A učili smo, ne znam koja čuda smo učili, koja mi nikada u životu neće trebati. Ja danas neki Krebsov ciklus znam, što možda shvatiti nešto u dijete da se događa, sad to meni u praksi treba. Ja mogu propisivati antibiotike i kontraceptive i kardio, ne moram znati Krebsov ciklus. Ne? A znao sam, ako da ga nisam znao, ne bi nikad položio fiziologiju. Ne? I tako, milion drugih stvari smo učili, a neke opće spoznaje nismo niti dotaknuli. Ja sam rekao ovoj kolegici iz obiteljske, pa gledajte, pa vi morate govoriti o svim različitim tipovima medicine, i o kineskoj, narodnoj, o ajurveda medicini, o akupunkturi. Dugo je akupunktura bila predmet sprdnje i podsmjehivanja u Hrvatskoj. Ja se sjećam mojih kolega 70. godina koji su išli na akupunkturu, pa smo rekli, to su to gluposti. Danas se točno zna, kada nabodate akupunkturno mjesto, koje se supstance oslobađaju u organizmu i zašto prestaje bol. To se točno zna. I to ništa nije bez veze. I danas koliko sam I danas vi dobijete uputnicu. Odete vi u ambulantu za bol, lijepo na kliniku i fino vas na bodu. I što mi moramo napraviti da homeopatija? Pa moramo proći jedno 30-40 godina. Što mislite o cjepivima kod djece, naročito? Znači, stručno i osobno mišljenje, da li homeopatija može zamijeniti, recimo? Ovako, to mi je teško reći, jer ja imam iskustva samo sa cijepljenjem protiv gripe. I tu su rezultati više nego odlični. Imao sam oko 150 do 200 pacijenata godišnje koji su uzimali cjepivo, ovo naše, pod jezik, homeopatsko, i nitko od njih nije dobio gripu. Sad to može biti slučajno. 5-6 godina niko nije dobio ni gripu. Iako je to malo teže da je slučajnost. Jedna od naših poznatih glumica koja često govori o homeopatiji, gospođa Jelena Miholjević, mogu reći jer je ona često u medijima, ona je bila i moja pacijentica, i ona je uzimala protiv gripe, bila je na jednom setu gdje je bila izložena ekstremnim temperaturama, niskim temperaturama. Svi njeni su dobili gripu, ona je imala jedan oblik, sasvim blagi, dan, dva, bila malo dinamična i sve je prošlo perfektno. Tako da ona vrlo zainteresirana i to ovako očito propagira kroz ove novine što prate glumice naše i taj svijet kulturni ili umjetnički. Tako da, što se toga tiče, tu bi mogao reći da je dobro. Sad, druga stvar. Dolazi nama gospođa koja je živjela u Kanadi. Ima dijete 6 godina, 7. Vraća se i dolazi u Hrvatsku, dijete treba ići u školu. U Kanadi njeno dijete nije dobilo ni jedno jedino cjepivo. Niti jedno. 0,0. Sve je liječeno homeopatski, odnosno prevencija rađena homeopatski. To se kod nas ne prizna. Dijete dolazi, ne može ići u školu. Nema potvrdu od pedijatra da je procijepljeno. Što sad? To znam što da radi. Naš zakonodavac je rekao da morate imati. Šta sad? Kako će sada 20 cjepiva provesti u mjesec dana prije djetetovog ulaska u školu? To u Kanadi se naprosto ne radi. Iz puno razloga se ne radi, jel? Ali ja ne mogu generalno biti protiv cijepljenja, ja sam epidemiolog. I u knjizi je opisano ovoj moje prvoj gore, što je sve cijepljenje učinilo dobro za zdravlje našeg naroda. Puno više nego bilo koji lijek. Puno više. Nekad se umiralo od dječjih zaraznih bolesti, od mnogih drugih koji se danas cijepi, pa više se ne umire od toga. Dakle, ne mogu reći da to ne vrijedi, ali da li možemo dati drugi oblik cijepiva? Meni jedna kolegica, moja koja je isto epidemiolog, pa veli, pa profesor, kako vi govorite o cijepljenju homeopatskom, a vi ste klasični epidemiolog. I onda ja nju pitam, dajte mi recite kolegice, zar je vama logično da mi cijepimo gripu na taj način da antigen gripe, koji ni na koji način nikada ne ulazi u organizam nego samo na respiratornim putem, da ga mi unosimo u mišić ili pod kožu? Pa gdje je tu logika? Kako sada reaktogeni organ mišić ili koža za stvaranje imuniteta protiv gripe, a nije nos? U redu da mi špricamo to u nos, neki atenuirani virus, pa se stvara imunitet, to bi priznao, ali pod kožu. I zar je vama logičnije pod kožu nego li staviti u usta? Meni se čini logičnijim usta. Ja? Onda samo zašutila. Naprosto uzimate neke stvari kao činjenice, kao istine i to tako mora biti. Ma ne mora biti tako.
Hrvatskoj. Dakle, iskustvo osobno ne znam, vjerojatno ovi u Kanadi cijepe na taj način i to priznaju. Ništa oni nemaju više zaraznih bolesti nego mi, dječjih. Mogu ja samo pitati, ali vi tih lijekova imate u apotekama? Ima, da. To znači da su ipak na nekakav način educirane Magistre? Magistre? Jesu tu i tamo neka. Da. Recimo, Ja gospođa uzimam magistra lijek. u ljekarni u Merkatoru je homeopat. Da. Ona vam zna Andrić. sve. Andrić. Tako je. Andrić, da. I ona će vam to vrlo kvalificirano reći. Da. Ali ja sam recimo kupovala na trgu tu, u apoteci, na službenoj nekako recimo, i to su lijekovi iz Kanade. Da. One male kuglice. Kod nas zato što To me jako začudilo da- jedan jedini uvoznik je u Hrvatskoj. Da. I on je uz iz Kanade. Ma znam, ali preporuka je bila čak od magistre da uzmem taj za Da. alergiju. Za alergiju. Protiv Ma alergije. da, protiv alergiju, da pače to. Svakako bolje. Bolje. Da. Bolje. Ne, pa to sve više se educiraju, one žive od prodaje lijekova, ne? Da. Mislim, imaju interesu što veći obrt, iako je to sitna lova, to i sami znate. Da. To je sve sitan sve novac. sitno. Danas morate u okviru zdravstvenog osiguranja nadoplatiti za neki lijek puno više nego što ćete platiti ovo bez zdravstvenog osiguranja. Da. Iako u Njemačkoj je besplatno, Krankenkasse svaka pokriva. Pa i naše privatne, ako ste vi osigurani u Croatia ili u koja još ona privatna kod nas postoje, i homeopatija je unutra uključena. Vi donesete, meni pacijent dođe, ja mu napišem račun, ovjerim, potpišem i njegovo osiguranje vratite novac. Da homeopatske lijekove prepisan homeopat. Da. Croatia osiguranje. Da. Da, vidite kako ne znam, ne? Da. Imate, da. I vi možete reći, želim ići kod homeopata, on kaže, naši su koji rade ti i ti, pa bili su meni predlagali da ja radim za njih, ne? Da njegove pacijente. Ali mislim sad ja to zadnjih par mjeseci ne radim više, tako intenzivno kao prije, ali smo tako radili. Dobro, kako doći do takvog liječnika homeopata? Pa ovako, postoji udruga, da, dr. Šimetin je najrazvikaniji jer on najduže u tome, iako je samo zatajan i puno se ne eksponira, baš zato da izbjegne konfrontaciju s kolegama. Da. A ja sam ušao u svojevrsni konflikt, jer ja sam jedini sveučilišni profesor koji se tim bavio, razumijete, ne? Sad može reći moj profesor Marušić, koji je bio taj dekan, može reći, ma šta onaj Šimetin, to je doktorčić bez veze, neki takvih imamo 1000 u Hrvatskoj, nije to važno. Ali kad mu izleti iz sustava profesor, znate, koji nije bezveznjak, koji je napisao 10 udžbenika sveučilišnih, onda on ih nije toliko napisao, onda ne može reći, pa to je sad glupost. Ali može stopirati, kao što je stopirao. No da, tako Dobro, evo, je. pitala sam vas. Oprostite. Da li postoji nekakav... Postoji udruga homeopata Hrvatske koju možete na internetu naći, njima se obratite, ima i 50 u Hrvatskoj u toj udruzi kod kojih vi možete odabrati homeopatu koji je završio homeopatiju u Londonu, možete doktora medicine koji je završio homeopatiju, možete onoga koji nije medicinu završio, bavi se homeopatijom. Sad šta, izvolite, to je to. Ja se više ne bavim, dakle nemam ordinaciju više, imao sam 7 godina. Molim me. I ako sam ja tamo dobro shvatila, radi se sad o autizmu koji je jako povezan sa cijepljenjem. Čini mi se da se zapravo radi o tome da nije sam alergen uzročnik, nego metali koji... Adjuvantna sredstva koja se dodaju u cjepivo radi produžetka valjanosti ili radi stimulacije imuniteta, da. Kako vi mislite o toj povezanosti uopće? Teško to reći. Mislim da za sada nema čvrstih znanstvenih dokaza da je to povezano. Nema. Više će biti povezano, cijepite dijete protiv dječje paralize i na 1.000.000 cijepljenja jedno dijete će dobiti dječju paralizu. Na 1.000.000, a mi više nemamo dječje paralize. Nema, mi smo eradicirali, mi smo dobili svjetske zdravstvene certifikate da smo eradicirali, cijela Europa je eradicirala. Indija ne, oni imaju epidemije po 10-20 tisuća oboljelih godišnje. Kod njih vidite mlade ljude da vuku noge za sobom. Nije dokazano i teško je to reći. Možete vi sad povezati autizam sa bilo čim. Bilo čim i onda tvrditi da je to to.
teško ćete dokazati ili teško nećete dokazati. Dakle, Tamo sam čak učinjala da je jedan kongresmen neurobično obolio. dogodi se, Bože moj, dogodi se, ali teško je reći. Sad, znate, onaj koji je obolio i od te dječje paralize, on je 100% bolestan, a mi govorimo to je 1 na milion, to je nikakav rizik, je mali. Vaše dijete to, onda je to 100% za njega rizik, onda je on gotov, ne? Onda nema tu šta, njegova kvaliteta života je katastrofalno narušena do kraja života, ne? Nije to sad akutna stvar, nego posljedice su trajne. Da, tako da, ne znam, ja nisam protiv cijepljenja, mislim, to ne, a posljedice uvijek ima. Kao i u svemu, rekao sam, aspirin uzmite, dobit ćete erozivni gastritis, ako se dovoljno rano ne prepozna, umrit ćete, ili ako prepozna, odrezat će vam želudac, bilirot 1, ostaće, bez želudaca ćete ostati. Od Andola. To je rizik. 1 na 5 miliona, pa 1 na 5 miliona. A jedan onda u Hrvatskoj će to mu se dogoditi. Ili se neće prepoznat, pa će iskrvariti u sebi umrijeti. Da, a postoji genetska predispozicija za to da se to tako reagira, jel? I kaže inače da sve genetski da je utemeljeno, sve da je genetski, čak i koliko puta ćete se u životu zaljubiti i da li ćete se razvoditi i koliko će se puta živjeti da je genetski određeno. Da ćete dobiti na lotu. Pa moguće i to, jer znate šta, i vjerojatno da, jer je genetski utvrđeno vaše ponašanje. Ja recimo nisam sklon igrama na sreću, ja nikad ne kupim nikakvu, ja ne mogu dobiti kad ja ne igram, a znači da je genetski predodređeno da ja to ne dobijem. A da sam hazarder, onda bi bio genetski predodređen da dobije, vjerojatno bi nešto dobio. Ja? Imam kolegu pedijatra koji malo nešto dobije, ali on stalno igra. A ja ne igram nikad, pa nikad ne dobijem. A to je isto genetski, vidite, imate pravo. Jeste čuli možda, ispričavam se, nešto o informoterapiji koja sad... O čemu? Informoterapija. Ne znam ništa. Ne. Znam nešto o energiji, znamo, ali o ne znam. To je nekom informacijom. A gledajte, pa naravno, pa čovjek ako ima pravu informaciju, mislim da je to jako važna stvar. Ne? Pa u tome je poanta da kad je čovjek bolestan da mu doktor objasni o čem se radi. Jer kad je informiran, onda on drugačije gleda na svoj problem. Onda ne gleda tragično, nego gleda realno. I onda ako mu daješ metode liječenja, imamo to. Ako napravimo to, šanse su vam takve za preživljavanje to. Ako to kombiniramo, šanse su vam takve, vi se odlučite. Ja vam predlažem naše iskustva. Vi ste informiran čovjek, ali ovo kao telca vode na klanje, ne znam, šta sad to je to? Tu ima raka, ima raka. Da. Mislim da je informiranost ključna stvar inače u donošenju odluka kvaliteti života. Da. Treba znati. Kako postići da organizam sam želi da se izliječi? Jer ne postoji lijek koji može pomoći organizmu ako se organizam sam, ne želi. Slažem se. Ali kako potaknuti organizam da on želi ozdraviti? Ovako, ja mislim da je isto to genetski određeno. Ne mislim želi da ima pozitivan stav. Riječima, čak ne ni hodanjem, nego unutarnjom snagom kako to postići. Ovako, danas se sve više govori o psihoimunologiji. Dakle, psihoimunologiji. Da je imunosni sustav povezan ne samo sa fizičkim stanjem čovjeka i njegovim zdravstvenim stanjem, nego i sa psihičkim stanjem. I ako je čovjekov stav prema svom zdravstvenom stanju pozitivan, ako on vjeruje u svoje zdravljenje, šanse da će preživjeti su ogromne. Nedavno je, ili prije godinu dana je Pavuna, naš znanstvenik iz Amerike, rekao imate 2 čovjeka. Jedan ima rak i vjeruje da će ozdraviti, a drugi nema rak, ali misli da će umrijeti. Veli ko će umrijeti? Umri čovjek koji misli da će umrijeti. A ovaj koji ima rak i vjeruje da će ozdraviti, on će ozdraviti. Dakle, to je psihoimunologija. Stav prema bolesti, prema svom zdravlju. Dakle, sve, ali opet je to genetski. Ako je neko introvertiran, taj je takav. Ako je neko ekstrovertiran, takav. Ako neko pozitivno gleda, ja sam recimo optimist. Meni je uvijek čaša na pol puna, nikada na pol prazna. I moj odnos prema svijetu je takav. I ja uvijek gledam pozitivno u čovjeku, ja u njemu rijetko neka se zezne, ne? Onda se razočaram, u prijateljima se razočaram.
nakon par godina onda vidite da kako je to prijatelj. Ali ja sam uvijek pozitivan i čak sam onda sklon opet oprostiti. Dakle, vjerojatno da sam zbiljen bolestan i moj stav je bio pozitivan prema tome. Jer sam tako genetski skrojen. Ali onda si to pitao. Kako potaknuti to? Teško, ako vam genetika nije dala vraga, ćete potaknuti. Ako imate negativan stav prema svemu i prema tome ćete imati. Teško, ne znam. Kako to potaknuti? Da. Nema tablete. Činjenica je da kad bi polovicu svih tableta odbacili, isto biste živjeli. Bacili u Savu, grubo. Ili uopće ne podigli, tako da ne pravimo trošak. Onda bi sve ribe od izvora do ušća uginule, samo bi ljudi bili zdravi. Vidite da mi u Savu bacamo izmete iz brojnih gradova. Iz brojnih gradova. A nizvodno se ta voda pije. Recimo, Beograd koristi savsku vodu kao gradski vodovod. I niko ne umire tamo od toga. Dakle, što hoću reći? Priroda učini da ono što je prirodno da se razgradi. To se oksidira i dok dođe voda 100 km nizvodno, ona je ispravna, naravno, kondicionira se, klorira i za pitije. Pa nema ni jednog grada praktički u Europi koji ne pije recikliranu, dakle koja je već jedanput prošla kroz organizam, bilo životinje i čovjeka. Mi imamo tu sreću, ajde da imamo izvorsku vodu i tako dalje. Pa niko ne umire. A ovo što ste vi rekli točno, da se baci to se ništa ne bi razgradilo. To bi svi do Crnog mora pomrli, koji koriste vodu. Ne samo životinje ove vode, nego i ljudi koji piju tu vodu. Da. Ali kako to postići i zaustaviti nesmiljenu reklamu i nesmiljeno trošenje. To je biznis. To je biznis. To je najodvratniji biznis. I sve one koji su vezani uz to vam je medicinska ili zdravstvena prostitucija. Čista. Dolazi meni predstavnik farmaceutske industrije i kaže: profesore, vi ćete propisati 50 tih lijekova i vidite na kongres u Kuala Lumpuru. Idete gdje hoćete, ne? Ma kakav kongres? Ide se zabavljati. Ne? Je, neki na papiru, neki kongres je, mora nešto biti forma neka. Ali ja veze s tim nemam, niti razumijem, niti jezik, znam ništa. Došao tamo Telac se vratio, ali to ste vi platili. Svi mi smo to platili kroz propisane one lijekove koje se propisuju. A za svakog doktora se vodi, farmaceutika vodi koliko je propisao koji lijekova. Točno se zna. Pečat, imate moj broj doktora, pod brojem, ne treba uopće biti ime i prezime. Petorocifreni broj označava doktor Darko Rokinski, gotovo. Mafija. Ne treba niko znati koje, ali neki broj je propisao to. A taj broj sam ja. I još jedno treba dodati, i ove godine idem. I zato vam stalno idu ovi koji se bave terapijom, oni vam stalno nekud putuju. Mi, preventivci, epidemiolozi, mi ne putujemo nigdje. Jer mi smo državni ljudi i država nema novaca, mi ne idemo nigdje. Ili nigdje. Jer niko vam ne plati to. Morate dobiti od Zavod za javno zdravstvo. To je državna institucija. Koliko da novaca, toliko. Sve manje smo na tržištu jer sve manje ima firmi koji imaju novaca da bi platili. Jer činjenica je da recimo medicina konvencionalna može izliječiti maksimum 40% pacijenta. Uglavnom akutna stanja, razno. Recimo 40%, grubo rečeno, može biti to manje, ali više nije. Ali ove sve druge mogu izliječiti 60-70%. A mi smo svi, koliko nas god ima tu, vezani da bi čekali tamo gdje se dijeli do 40%. Da, jer mi to smatramo da je besplatno, a u stvari ništa nije besplatno, sve smo mi to kroz rad naš itekako platili. Kad bi znali koliko smo mi novaca za zdravstveni sustav izdvojili, to da vas boli glava, ne? Vi sad dolazite, ne morate ništa platiti lijek jer ste ga već daleko preplatili kroz svoj životni vijek, radni vijek. Ali to je zvanična medicina kod nas takva, to ne možete ništa promijeniti. U Njemačkoj je drugačije, u Pakistanu je drugačije, Indiji je drugačije. Ja ne mislim da mi možemo nešto mijenjati, ali bilo bi dobro da se mijenja pristup. Pa da, ali gospođa je lijepo rekla da bi se mijenjao, moraju zdravstveni radnici koji liječe moraju imati pozitivan stav prema tome, a oni nemaju nikakav stav jer ništa ne znaju. A moji kolege koji su na položaju imaju negativan stav. Sad, farmaceutska industrija ima negativan stav.
I onda to je teško probiti. Pacijenti u redu, sad od vas tu 30, vas će 15 ili 20 imati pozitivan stav, a šta je sad dođete kad doktori ne znaju šta će vam propisati, pa nećete vi odati u ljekarnu, možete uzeti ovaj kombinirani jer vam ne može nauditi, ali da li će vam pomoći sad upitno. Onda kažete, ma ni to ne vredi, jer niste dobili pravu stvar. I onda šta? A, ne vredi. Dobro, ima li još netko kako pitanje? Ako nema, izvolite za knjigu.